Jutro u šumi bilo je mirno, sve dok... Bum! Nešto je jako tresnulo u krošnje drveća. Mali zeko Bruno, koji je upravo grickao najslađu mrkvicu, skočio je od iznenađenja. Što je to bilo? Šapnuo sam sebi širom otvorenih očiju. Znatiželjan, odmah je potrčao prema mjestu gdje se čuo prasak. Kad je stigao, ugledao je nešto nevjerojatno. U sredini livade stajala je ogromna, svjetlucava kugla, a iz nje se čulo tiho pucketanje. Bruno je oprezno prišao kugli i lagano ju dodirnuo šapicom. U tom trenutku, puf! Kugla se otvorila, a iz nje je iskočila mala, sjajna vila. O, hvala ti što si me oslobodio, rekla je vila razigrano. Ja sam Vilena, vila proljeća i trebam tvoju pomoć. Moju pomoć? Začudio se Bruno. Ali ja sam samo mali zeko. Možda si mali, ali imaš veliko srce. Pogledaj šumu oko sebe. Nešto nije u redu, zar ne? Rekla je vila ozbiljnim glasom. Bruno je pogledao oko sebe i shvatio. Sve biljke bile su uvenule, a drveće je izgledalo umorno. Ptice nisu pjevale, a zrak je bio tih i hladan. Što se dogodilo? Zabrinuto je upitao. Netko je ukrao proljeće, objasnila je Vilena. I moramo ga vratiti. Zeko nije ni sekunde razmišljao. Idemo odmah. Vila mu je objasnila da je proljeće zatvoreno u ledenoj pećini na vrhu planine, gdje ga je zarobio zločesti snježni trol. Bez proljeća šuma će ostati siva i hladna zauvijek. Bruno i Vilena krenuli su na put. Prvo su morali proći kroz tamni gaj, gdje su sjene izgledale kao da se miču. Ali Bruno se nije bojao. Skakutao je hrabro naprijed, dok je Vilena svjetlila svojim čarobnim svjetlom. Zatim su došli do brbljavog potoka, koji nije dopuštao nikome da prijeđe dok mu ne ispričaju smiješan vic. Bruno se nasmijao i rekao: zašto zec ne koristi mobitel? Zato što sa svojim ušima čuje i šapat iz najveće udaljenosti. Potok se počeo tresti od smijeha i pustio ih da prijeđu. Napokon su stigli do snježne planine. Tamo, u velikoj ledenoj špilji, sjedila je ogromna sjenovita figura, snježni trol. Tko se usuđuje ući u moju špilju? Zagrmio je trol. Bruno je duboko udahnuo i iskoračio naprijed. Vrati nam proljeće, šuma ga treba. Trol se nasmijao. Ha, zašto bih? Volim snijeg i hladnoću. Ali Bruno se sjetio nečega. A voliš li cvijeće? I tople zrake sunca? I slatke jagode? Trol je zastao. Pogledao naokolo i zamislio topli dan u šumi, pun boja i mirisa. Pa, možda malo. Promrmljao je. Onda dopusti proljeću da se vrati. Obećavam da ćeš i dalje moći uživati u snijegu zimi, ali svi zaslužuju promjene godišnjih doba, rekao je Bruno. Trol je duboko uzdahnuo, razmislio i pustio proljeće iz ledene kugle. Šuma je odmah procvjetala. Drveće se zazelenilo, cvijeće se rascvjetalo, a sunce je ponovno ugrijalo sve stanovnike šume. Vila Vilena se nasmiješila. Bruno, uspio si. Spasio si proljeće. Bruno je skakutao od sreće, a cijela šuma slavila je njegovu hrabrost. Od tada, svakog proljeća, zeko Bruno dobiva najljepše mrkve u šumi. Jer je baš on bio taj koji je vratio toplinu i život u šumski svijet.